položaj liječnika, njihovi materijalni uvjeti, samo dio problema u zdravstvu. O toj temi razgovaramo u nastavku. S nama je Dražen Jurković, direktor udruge zaposlenih u zdravstvu. Dobar dan. Poslodavaca. Pa dobro, zaposlenih. Malo smo to pojednostavili, ali da, poslodavaca u zdravstvu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Nikola, na poziv. Je li po vam, vašem mišljenju, štrajk liječnika koji će očito biti opravdan ili nije? Gledajte, to je vrlo teško reći. Dakle, prije svega i prosvjed i štrajk su legitimna sredstva, demokratska sredstva. Ja sad koristim prigodu da ispravim jednu možda moju radikalniju izjavu od prije. Jel? Dakle, sigurno da li postoje razlozi ili ne postoje razlozi, to je vrlo upitno. Kako za koga? Dakle, dobar dio razloga koje su kolege, dobar dio razloga koje su kolege naveli postoji. Evo, ja sam slušao i kolegicu Schmidt, slušao sam i kolege iz primarne zdravstvene zaštite. Je, slažem se, treba revidirati poziciju HZZO, treba revidirati i vidjeti koliko u stvari od te administracije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti treba raditi liječnika, koliko treba raditi HZZO. Dakle, ja mislim da liječnik se treba baviti pacijentom, administracija treba ići sve više prema HZZO-u. Čini mi se da je tu HZZO dobar dio te administracije prebacio na liječnike primarne zdravstvene zaštite. Što se tiče cijena zdravstvene usluge, dakle i HZZO je kupac zdravstvene usluge. Zdravstveni sustav je jedini gdje kupac sam određuje cijenu. Istina je ovo što je kazala kolegica Schmidt, dakle da zdravstvene ustanove rade po cijeni isključivo koju odredi HZZO i da često puta to nije dovoljno da se pokriju limiti, da se onda stvaraju dugovi ili fiktivni dugovi ili kako god hoćete zbog nerealne cijene zdravstvene usluge i da u konačnici se stvara onda percepcija da taj zdravstveni sustav funkcionira stalno u nekom financijskom neredu itd. Dakle, postoje objektivni razvoj. S druge strane, ako pogledate situaciju u zdravstvenom sustavu, pa ako hoćete i na neki način standard liječnika koji izuzetno puno rade, da se razumijemo, teško je liječnički poziv usporediti bilo s kojim drugim jer tu radite 24 sata, tu imate pripravnost, imate dežurstva, imate rad vikendom, rad praznikom itd. Međutim, činjenica ako gledamo sa neke pozicije standarda liječnika, on sasvim sigurno nije adekvatan onome kakav bi trebao biti, ali moje pitanje je kome je u Hrvatskoj uopće adekvatan. Mislim, tu smo gdje smo. Dobro, ali treba biti malo u toj cijeloj priči razumljiv. Nisu plaće u fokusu, tu bi trebalo možda više kroz same sistematizacije koeficijente urediti sam sustav. Dobro, ali mi bi trebali jasno znati što je u fokusu. To je prvo. Dakle, da znamo jasno što je materijalni uvjeti, prekovremeni rad, nedostatak organizacije, seljakanje sa jedne radne jedinice na drugu. Oni su prenapregnuti. Ali to onda moramo jasno. Gledajte što je problem. Dakle, vi ne rješavate primarna zdravstvena zaštita. Tamo je dobar dio liječnika je pred mirovinom ili će biti za 4-5 godina. Veliki dio. Imate sredine u kojima liječnika jednostavno nema opće medicine. Specijalizacije su problem. Dakle, ljudi ne žele tu više ne specijalizirati jer su demotivirani. Dakle, problem je što će se dogoditi s primarnom zdravstvenom zaštitom koja bi trebala u ovoj reformi biti temelj nekakav. Step by step. I o specijalizacijama i o primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Tako da je sasvim sigurno da liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nedostaje. No, međutim, ja ću vam sad reći još jedan podatak. Dakle, vi znate da mi u zadnjih 10 godina, od 2013. imamo u sustavu 2.500 liječnika više. Ali to je statistika, znači svih liječnika. Statistika svih liječnika, ali a imamo i 500.000 stanovnika manje. Iz toga ja izvlačim zaključak, ali to bi u stvari trebao biti predmet jedne ozbiljne analize, vrlo ozbiljne. Ja izvlačim zaključak da liječnika... Dakle, još jedna stvar. Dakle, mi smo negdje u prosjeku Europske unije sa brojem liječnika sada po broju stanovnika. No, međutim, gdje je problem kod nas? Problem je očito u tome što su liječnici neadekvatno raspoređeni, dakle, i po razinama zdravstvene zaštite i teritorijalne. Ali neko slaže taj sustav, neko raspoređuje te ljude. Predstavljate ovdje poslodavce što rade, onda poslodavce. Gledajte, poslodavci rade iz svoje perspektive, iz perspektive svoje zdravstvene ustanove. Dakle, on je zadužen osigurati zdravstvenu zaštitu i u konačnici on to i radi. Jel? Prema tome, ako vama fali kirurg, ako vama nedostaje internista, ako vam nedostaje, ne znam, anesteziolog itd., vi ćete ga poslati na specijalizaciju. Ako vam za 4-5 godina ide u mirovinu, sasvim logično je da raspišete natječaj, raspišete specijalizaciju, da se neki kolega javi i da očekujete za 4-5 godina da će taj mladi kolega doći zamijeniti mladi specijalist onoga koji ide u mirovinu. To je izmjena generacijskih kadrova, ali smo došli do jednog od ključnih problema i ključnih zahtjeva, a to su ti takozvani robovlasnički ugovori koji su dio
čini mi se, ovih zahtjeva oko kojih se vrti cijela ova priča. Jel? Dakle, moje pitanje više nije financijske odgovornosti. Što se tiče mene, ne treba biti nikakvih financijskih uvjeta. Ali bi volio znati koji to model i kakav to model predlažu kolege iz Hrvatske liječničke komore, ali vrlo jasan i konkretan. Ne ono dajte vi stimulirajte pa će liječnik doći na lokalnoj razini. Od toga nema ništa. Dakle, mene zanima model kako i na koji način jedna bolnica u Slavoniji, u Lici, u Dalmatinskoj, u Dalmaciji i tako dalje, može ili bilo gdje drugdje, jel, može dobiti liječnika ako vi njega danas pošaljete na specijalizaciju, on vam se treba za 4 ili 5 godina vratiti, jedan kirurg, kažem internista, anesteziolog, ginekolog i tako dalje, i on vam na 5. godini specijalizacije kaže hvala vam lijepo, ja se vratiti neću, ja imam posao, mogu otići privatno, mogu otići u kliniku, mogu otići van i tako dalje. Ne mogu da oni ne spore taj dio da se to nešto treba odraditi. Ali nešto se treba odraditi. Ako dobije priliku se zaposliti u Hrvatskoj, oprostite, samo da završim, u nekoj drugoj bolnici, onda on se vraća na početne pozicije, mora vratiti sve ono što je primio i sve svoje prekovremene sate. To je zakon jasno, nije to tako. Onda neko krši zakon kad imate, pa, liječnici su jednostavno izlazili u javnost s takvim pojašnjenjima. Izlazi se sa svim i svačim u javnost. Dakle, vrlo jednostavno, ima ne izmjene i dopune Zakona o zdravstvenoj zaštiti sad ove prošle, nego ove pretprošle koje su, ja mislim, bile dok je ministar Kujundžić bio, ne znam sad koja je to godina bila, 2017. 2018. Dakle, jasno su definirale uvjete pod kojima se potpisuju ugovore, spisuju natječaje. Dakle, vi imate negdje oko 220-230 tisuća kuna preračunato, ona je zakon, mislim da je to neki članak zakona 180 i nešto, gdje imate preračunato ako se ne vratite koliko trebate vratiti, a to je negdje oko 230 tisuća, čini mi se, kuna ukupno. Sad 10 tisuća gore i dole, ne znam. I to je gornja granica. Gdje vam nastaje problem? Problem vam nastaje od prije. Dakle, problem je nastaje od prije jer su neki ugovori bili potpisani i na 10 godina, pa su se onda izračunavali milijonske odštete, što je apsolutno nekorektno, neadekvatno, jer u zakonu stoji da morate odraditi onoliko koliko traje vaš specijalistički staž. Nakon toga ste vi potpuno slobodni. Dobro, se međutim, može primijeniti onda retroaktivno novi zakon? To vam zakon ne govori o tome da li se može primijeniti retroaktivno, a ravnatelji vam onda neće potpisivati anekse ugovora. Zašto? Jer on ima neku fiskalnu odgovornost. Jer u konačnici nekoga može, ako potpiše takav ugovor i aneks ugovora koji ide na koji u stvari bi onda možda na neki način išao i na štetu ustanove, dakle, neko sutra ga može prijaviti i kazati da je pogodovao nekome. Dakle, tu odgovornost ravnatelji onda na sebe ne uzimaju, nego se onda idu u sudski proces i tako dalje. Međutim, ja bi bio jako presretan da se to konačno zakonski uredi, da se i ti stari ugovori na neki način zakonski definiraju, ali onda to neko mora preuzeti na sebe. Mislim, vi ste bili na sastanku kad su počeli liječnici komunicirati da će ići na prosvjed. Ministar Beroš prima dio i udruga, pa i tako i vašu, s kojima komunicira i nekako ostavlja dojam da ovdje je jedna manja skupina liječnika koja nešto tu njurga, da problema možda i nema, ali vi sada isto upozoravate godinama na neke nelogičnosti u sustavu, pa vas ja pitam što ministar radi. Imamo tu još jednu situaciju. Dakle, na prosvjedu je bilo oko 2000 ljudi, tu su bili članovi obitelji i tako dalje. U Hrvatskoj ima 15.000 liječnika. Nije 15.000 liječnika izašlo. To ne znači da ne podržavaju. To ne znamo. Dakle, vidjet ćemo i štrajk kakav će. Ne znači ni da podržavaju. I u anketi Hrvatske liječničke komore na koju se poziva je ispunilo, mislim, 46%, pa u tih 46% je neki 80-90, nije bitno. Dobro, ali sve jedno pokazuje neki trend. Ne bi se usudio sada generalizirati pa kazati to su svi liječnici i svi će liječnici ići u štrajk i tako dalje. Ne mogu ići u štrajk jer postoje zakonski uvjeti po kojima se u zdravstvu ide u štrajk, jer najgore je da pacijenti to uistinu ne smiju osjetiti. Ja sam siguran da će naše kolege to i da dođe do štrajka, što se nadam da neće, što se nadam da će doći do nekog dogovora između ministra i sindikata, naglašavam. Za mene je isto jedna, mislim, u zdravstvu potpuno jedna nelogična pozicija da šef Hrvatske liječničke komore najavljuje štrajk. Dakle, tijelo sa javnim ovlastima najavljuje štrajk. Ajde, Hrvatski liječnički sindikat, to je u redu, to je posao i to je, kažem, potpuno normalno, legalno. Pa za mene nije prihvatljiva solucija da šef Hrvatske liječničke komore najavljuje štrajk liječnika. Dakle,
Netko mi je danas rekao, razgovarao sam s nekim da se zakon o zdravstvenoj zaštiti Hrvatska liječnička komora spominje 57 puta. Dakle, uvijek imate neke suglasnosti, imate neke licence, imate tako da. Dakle, imate vrlo široke ovlasti. Dakle, protiv koga štrajkate? Štrajkate onda dijelom i protiv sebe. Dakle, to je meni jedna pozicija koja je neprihvatljiva, ali to nije naš posao. To je posao ministra, pa nek razmisli o tome. I stupao u javnosti, upozoravao na te neke stvari koje misle. Nije on da oni samo prosjeduju, a da ne nude rješenja. Nude se ta rješenja. A koje su rješenja? Ja nisam shvatio. Koje je rješenje za konkretno za specijalizacije? Ja ga nisam čuo, osim onoga, dajte, stimulirajte, neka lokalna uprava stimulira liječnika, što apsolutno je... Mislim da su oni imali jedan svoj prijedlog i smatraju da bi komora zapravo trebala preuzeti taj dio cijele priče. Ja mislim da taj dio mora preuzeti ako neko preuzima ministarstvo. Ali opet je problem da vidimo kako, na koji način ćete vi liječnike, vi ćete opet morati liječnika obavezati da on negdje ide. Naravno, ja nisam protiv stimulativnog modela. Ok, ajdemo tamo gdje je nepopunjena mreža, gdje nemamo liječnika. Idemo ga platiti duplo više. Za mene to nije problem, da pače, ja konačno sam više od 50 godina svog radnog vijeka, odnosno života proveo u Lici, ali znate što će vam se dogoditi? Mi smo to pokušali, na kraju ja imam iskustvo, razgovarali smo o tome i kad smo bili u ministarstvu, dogodit će vam se nešto drugo. Znači, onaj profesor koji je na klinici, dakle koji rješava najkompliciraniju kazuistiku, reći, pa gledaj, taj liječnik koji je dole šalje meni komplicirane slučaje, ja ih rješavam, on ima duplo veću plaću od mene. Ali nije uvijek znači, se uplaćam, ali dobro, možda shvatite glede, da... Stimulacija je ključna. Ali ja bih stavila fokus pacijenta. Ne, ja govorim o tome, idemo stimulirati liječnika. Ok, slažem se, da ga nema, apsolutno sam za sustav stimulacije, ali on mora biti ugrađen u zakon, on mora biti jasan. Dakle, netko ko vam govori da sustav ovaj nije dobar, mora predložiti jasan sustav i jasno i glasno reći o čemu se tu radi. Naime, ja mislim da ovdje ima, ja nisam siguran da ovdje iza ovih prosvjeda, štrajka i tako dalje ne stoji još nešto. A što? Pa ja to mislim, je to nešto je ministar bio pa ja u nekim motivima. Da. Ja osobno mislim da da. Evo, dajte, recite što je to nejasno. Ne mogu, gledajte, ja ne mogu biti siguran u te motive. Pa, međutim, ovo je vaše mišljenje, recite. Gledajte, prema onom svemu kako se taj prosvjed priprema, prije svega to je bila jedna vrlo necivilizirana i nekulturna komunikacija tih Te militantne falange, da tako kažem, na društvenim mrežama, gdje su vrijeđali ljude, prije svega recimo i mene, koji su s nekim stvarima nisam slagao. Ja mislim da mi u demokratskoj državi možemo reći stvari kojima se ne slažemo, pogotovo među nama liječnicima koji bi trebali biti krem de la krem neke intelektualni krem de la krem neke nacije. Dakle, da nije to, ako ja kažem da se ja ne slažem sa tim da netko kad završi specijalizaciju apsolutno ništa više ne duguje ovim građanima koji su mu plaćali to školovanje. Dakle, da neka obaveza, barem ona moralna, mora postojati. Jer ja to ozbiljno mislim. Da me onda neko na društvenim mrežama vređa i tako dalje proziva, onda to čitaju vaše djece i tako dalje. No, pustimo to. Okay. Za to je odgovorna Hrvatska liječnička komora, za to su odgovorni oni koji iniciraju takvu komunikaciju u javnosti, jer prije 5 ili 6 godina toga nije bilo. Dakle, Hrvatska liječnička komora je bila ono što u istinu jest i treba biti. Ali ona se sad pretvorila u neko revolucionarno tijelo koje vodi prosvjede, koji vode štrajkovi i tako dalje. Ja kažem, sve je to legalno i legitimno, samo se mora znati ko što radi. Jer po meni sindikat je taj koji bi trebao preuzeti i vodi štrajka, ne komora. Ja mislim da je ovo jedini primjer gdje ja ne znam, imali jedna djelatnost gdje je komora vodila štrajk. Ili komora odvjetnika ili koga, ja nemam pojma, ovo se prvi put događa. Dobro, ali možda krenu i ostale. Ali što ste htjeli reći oko motiva? Pa htio sam reći oko motiva, gledajte, ja sam duboko uvjeren, opet kažem, možda griješim, da je tu motiv bio da ovo bude jedan inicijalni događaj, da se na neki način zakotrlja jedno šire socijalno nezadovoljstvo. Međutim, ja mislim da to nije se dogodilo. Jer i svi oni pozivi i građanima da se pridruže i svim liječnicima da se pridruže tako dalje. No, međutim, u svu tu organizaciju, sve te autobuse, svu tu silnu materijalnu podršku koja je bila od Hrvatske liječničke komore, definitivno vi ste imali 2000 ljudi i od toga možda 500 članova obitelji na tom prosvjedu. Dobro, koji bi bio motiv da se to pretvara u neke široke socijalne nemire? Pa? Zašto ja mislim, možda neko želi biti kandidat za ministra u sljedećem sazivu ili tako dalje. Sad tako dalje. Pa onda, ako vi dobro, ako vi dobro organizirate te prosvjede, znate kako se to radi, je li u pripremnom periodu. Pa imali smo mi takvu sličnu situaciju u Sloveniji, dakle gdje su te liječničke i stvarno se situacija promijenila. Dakle, nemojmo zaboraviti da su za godinu dana izbori i parlamentarni izbori, izbori u nekim drugim tijelima, pa možda u istinu neko na neki način ima i te ambicije, pa bi morali možda jasno vidjeti
Bilo bi dobro kad bi, recimo, čelni ljudi rekli i obećali i rekli ja uistinu nemam nikakve ambicije i u nekoj budućoj vladi, bez obzira koja bude, ako tu uistinu nema politike, mi nećemo prihvat nikakvu političku funkciju. Dakle, ni ministra zdravstva, niti bilo koju dobro, put do ministra ne vodi uvijek preko prosvjeda. Pa ne vodi uvijek, ali često puta, znate, kad inicirate određena događanja koja su onda na neki način prethodnica promjene neke vlasti, onda budete i nagrađeni politički, je li? Pa ne znači da nema i takvih motiva. Ja ne kažem da ima, ali ne znači i da nema. Ne možemo isključiti, jer svi ti pozivi, pa onda to nije baš uspjelo s ovim prosvjedom, pa onda idemo sad korak dalje, pa ćemo onda sad ići u neki štrajk, obustavu rad i tako dalje, tako dalje. Dakle, meni se čini u sve to da ima i takvih motiva. Kažem, ne moram biti u pravu, ali... Dobro, vidjet ćemo, možda je premijer otvori sva vrata pa sve riješi. Vidjet ćemo ko će biti kandidati za ministra u nekoj budućoj vladi za godinu dana ako se promijeni vlast i tako dalje. Pa ćemo, ali onda često puta kad saznamo retroaktivno, znate, onda vidimo da ono što se možda nekad prije proklamiralo, a to je tako u životu i u politici, možda nije to. Ali vidjet ćemo, jel? Hvala vam lijepo na današnjem. Uglavnom, prosvjedi, štrajkovi, sve je to legalno i legitimno, a o tome koji su sve razlozi, ja mislim da trebamo razgovarati, ali mislim da bi bilo dobro i za sustav, da bi bilo dobro i za liječnike, da bi bilo dobro za sviju, da se nađe neki kompromis između svega toga i da se u konačnici u to ne ide. Ali vidjet ćemo. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vama.